Dobriša Cesarić, Mala kavana. Mala kavana, treperenje sunca i stol u kutu za dvoje. Pa ti me ljubiš, zbilja me ljubiš, drago jedino moje. Mjesece ljubav je u meni rasla, al nikom to ne htjedoh reći, bio sam sam. Ispijeno čežnja, a tako blizu sreći. Da li mogo sam slutiti ovoga jutra, blijed još od probdite noći, da ću ti šaptati riječi sanjanje u samoći. I da ću tog jutra, što će se vječno u riznici srca da zlati, naić na ruku toplu i spremnu, da stisak mi tršćući vrati.